Poštovani gledatelji, dobro vam večer u Dnevniku. Ostanite s nama. Spušten je zastor 56. Vinkovačkih jeseni. Zatvaranju je prethodila kruna manifestacije. Svečani mimohod sudionika ulicama grada Vinkovaca, kojima je prodefiliralo 2500 sudionika iz 60 kulturno-umjetničkih društava iz cijele Hrvatske, regije i dijaspore. Tradicionalno u svečanoj povorci sudjelovali su jahači, njih 50-ak i svečane zaprege. Svečani mimohod u okviru najveće manifestacije tradicijske kulture, središnja je tema večerašnjeg Dnevnika. Dragi gosti, poštovane Vinkovčanke, Vinkovčani, svi vi koji ste danas ovdje na 56. Vinkovačkim jesenima. Danas imamo onaj najsvečaniji dio koji već pola stoljeća ukrašava naš trg te čini Vinkovce centrom tradicijske kulture. Zato vam hvala, hvala svima onima koji su do sada doprinijeli da Vinkovačke jeseni se izrastu u jednu od najvećih manifestacija u Hrvatskoj. Neka svečani mimohod 56. Vinkovačkih jeseni krene. Zahvali dragom Bogu za ovaj prekrasan dan i ovo silno bogatstvo hrvatske tradicijske kulturne baštine i rodovi su tu neizostavno. Nekada davno je sve i krenilo od rodova, evo nas na našim 56. Vinkovačkim jesenima. Pitaju me odakle si braca, pa ja sam braca iz Bogdanovaca. Pa ja sam braca iz Bogdanovaca. Pa gdje si... Evo idemo, mi smo brali kukuruze pa nosimo sad kod domaćina da to istrpamo mu u ambare. Jesu rodili kukuruze? Jesu ove godine, pa vidite koliki klipovi. Pravi klip, pravo nam paše. Onda ostavite nama malo u Vinkovcima. Ostavit ćemo vam, kako vam ne bi ostavili? Ma da, nego što. Da, hvala. Lipo ste se obukli. Hvala. Sve onako najbolje, izvukle iz šifonjera. Iz šifonjera, da. Da se to prodrma sve dobro. I pokaže da se dobinaca ima. Kako je da smo živi, da ne damo na to. Kamerane, kameru ti dvoju, slikaj mene i tamburu moju. Slikaj mene i tamburu moju. Suze radosnice su vidjeti ovoliki narod okupljen i ništa nas ne može zaustaviti, niti ova boleština koja nas je snašla cijeli svijet. Nosimo našu tradiciju dalje. Evo, ovo je prilika, prigoda, mjesto da cijelom svijetu pokažemo da ustrajemo u tome. Većinom sam sve mladi, jel, od, i dječja skupina, pogotovo i ove velike, jel, djeca od čak 8. razreda su nam i ono, svi smo mladi. Jako zanimljiva nošnja, drugačija od ostalih. Gradištanci se hvali svojim plavim vezom. Da, da, pa to je ono na, nešto naše posebno i po tome nas svi poznaju, jel. Je ono, jedinstveno, nema u Slavoniji ovakve, jel, nošnje. Je li ovo paradna nošnja? Meni izgleda jako lijepo, svećana. Pa ovo je svećana nošnja, ali ovo je korizmena nošnja, nošnja koja se nosila na cvjetnicu, jel. Dugo polje, moje selo, ti si moje selo. Kakva je arija?
arija freska. Je, fantastično, fantazija. Latinski šušur došao malo malma ovdje. Bravo. Mi smo preuzeli od vas. Je, ali mi ćemo to uzeti nazad, kao ti ćemo doli. A ostavite malo nama da i mi što god onako ostavimo u kasi. Dogovoren. E, četvrti puta, nikad dosta vinkovačkih jeseni za onoga tko voli tradiciju. Ma normalno, i računajte na nas i do godine. E, obučeni ste mi u vašu lipu građansku nošnju. Jeste? Je, to je u stvari tradicionalna trogirska nošnja. E, dalmatinski stilizirana, kao i sam ples. Hvala vam lipa i lipo se osjećam. Molim lipo, vidimo se do godine. Zanimljivi, što vam je to na glavi? Kruh. Kruh, a zašto ga nosite? Zato što ga je tako najlakše nositi. Tako su ga nosile žene u Čučeri. Tako je. Mm-hmm. A ona tamo lipa ispred sa onim krasnim... Mlada, mladenkina. Mlada, pa to vi u svatove idete. Da, da. Ona je nosila uvijek ovako cvjetnu kapu na glavi. Da, uvijek. Sve mladi u vašem ukudu. O, svjesni smo mi šta je to, šta treba čuvati tradiciju. Svjesni smo mi toga. Ajme, meni, pa to je lipo čut, tako bi vi to rekli, jel da? Je, lipo za čut, lipo za vidjet. Bolje da smo mlađi, normalno. Nego šta? Znači, ne morate se brinuti za budućnost vaši udruge. Je, sigurni smo što se tiče toga, možete i pogledat. Ode iza da je to. Pa su ti lipe, nemoj da ostanu u Vinku. Ne damo. Ima tu lipi šokac. Ima. Nek si rekla ovom tvom. Ali su ipak naši momci najljepši. E, nek je rekla ona sa vama. Onda prođi. Ajde, lipi moj. Dilite. Ajme, meni delicije naše iz Trogira, hroštule, rafiole, imali smo puno pa smo podilili. Pa bome... Suve smokve, krokanta, bajame ušečerene, dalmatinska čokolada, olitiga rogač. Ajme, meni, pa libo vi to donijeli svega? Ajde, poslužite se. A ne smi? Jel? A je? Korpa. Puna čega? Puna darova. A darova, ja se nadam da ste vi bili široke ruke u Čučerju. Jesmo. Ni bez licitarskih srca ne ide. Pogledaj snimatelju da vidim šta piše. Bosinak Čučer. Da. Izuzetan ponos vidjeti takav raskoš narodnih nošnji hrvatskog blaga je stvarno neprocjenjivo i sudjelovati u tome je još veća sreća, vjerujte mi. Eto mala, eto šta je bilo, eto mala, eto šta je bilo, srce moje, drugu zavolilo, srce moje, drugu zavolilo, eto mala, eto šta je bilo. Ova lipa, mi bi rekli, ovdje snaša, došla nam je iz Novog Šehera. Hrvatsko kulturno-umjetničko društvo Gromovnik. Jeste, iz Novog Šehera. Zašto Gromovnik? Zato što je posvećeno prvenstveno župi Svetog Ilije. Gromovnik. Da. Jeste li prvi puta na jesen? Da. Jeste i kakvi su vam donijeli? Predivni. Zanima me što ste odjenuli na sebi? Svoju tradicionalnu, znači nošnju, standardnu tradicionalnu nošnju. Kada se ona odjevala? Jeste. Ona se sastoji od jedne haljine? Jedne haljine, ispod imaju takozvane gaće i to je to čerma i ukrasi koliko je bilo, koliko je se moglo ukrasiti. Inače, ovaj materijal su
nekad vaše prabake tkale? Jeste tkale, jeste tkale, tkale. Svaki puta kad dođemo moramo otpivati onu Slavoniju, nek ti bude Lika što je tebe naselila Lika. I to još iz Široke Kule. Tako je, nego što. Ličaninu moj, kršni, ajme meni, ovaj mi je lip, je li to prsluk? Je, prsluk i to svečani. Jel da? Da. No, nego kako, nego svečani obuć? Za Vinkovačke jeseni se mora obući najbolje. Nego ove nitne, što je to? Pa to su toke. Toke? Toke, da. To je ostalo još od Turaka, od nekih vojni uniformi koje su prešle posle u nošnje. A inače, hlače i sve ovo, košulja? Da, pa to je sve ovaj, nekada bila vojna odora, a sad je to prešlo u narodnu nošnju tada i onda su ljudi to većinom ovaj izrađivali sami po tim krojevima koje su imali. Vinkovačke jeseni, sudjelovati na ovoj manifestaciji, kažu svi da im je dika, rekli bi mi u Slavoniji, a vi u Lici? Isto tako. Mi volimo doći uvijek ovdje, ovo nam je već drugi puta i baš smo oduševljeni smo, pogotovo sada nakon svega ovoga da je ovo ovako dobro prošlo sve. Možemo s ponosom reći da su ovo zadarske pučke nošnje. Postoje svečane i pučke. Puk je nosio ovo? Da, puk je nosio ovo. To je rekonstrukcija po nošnjama koje su postojale krajem 19. stoljeća. Evo, mi smo ih uspjeli nekako u suradnji s Narodnim muzejem rekonstruirati. I evo, prvi puta i zapravo javno predstavljamo na Vinkovačkim jesenima. Pa lipi ste mi vi iz Vočina. Pa hvala vam. Nego ova marama mi je onako zapala za oko. To su kod nas muškarci. Karci nosili kao pošu oko vrata, znači kašmirske marame ili svilene marame. A zašto? Kao ukras. Kao ukras. Ako je marama bila možda nakičenija, bolja ili nešto, znači li su sve bile iste? Pa ovisilo je o imovinskom stanju momka koji ga nosili, oženjenog muškarca. A i često znala djevojka kad je odlazio muškarac u vojsku mu svezati ovaj maramu oko vrata. To je značilo moj sinići. Tako je, moj i Boži. Aha. A ovo na ramenu? Ovo je gunj koji se nosio u Vočinu i Vočinskom kraju. Evo imamo jedan originalni primjerak, ovo je rekonstruirani koji se radio po replici iz zavičajnog muzeja Slatina. Iz Vinkovaca, sa jeseni, kakvi će biti dojmovi? Pa kao svake godine odlični. Nitko nije želio propustiti svečani mimohod, ulice grada bile su pune, a dojmovi? Mi smo došli iz Virovitice na ovaj prekrasan doživljaj, događaj, puni smo dojmova i sretni smo zbog toga. Sve je predivno, nošnje. Sve. Jesu li ljudi jedva dočekali ovu ljepotu? Ja vjerujem da predivno je. Predivno je. I kad sam išao u Bizovac je tebi mu vrši, kad sam išao u Bizovac je tebi mu vrši, pala je sita kiša i samo to srži, pala je sita kiša i samo to srži. O, evo malo da divanimo, nismo drugo. Drago mi je da sam došao u Vinkovačke jeseni. Lipo vrijeme, zbog mene je lipo vrijeme. Tako smo se doterali, ja i moje paruša. Idemo, žurimo se, s Bogom, hvala. Čekam. Pa. Odlični, ne može bolje biti. Za razliku kako je bilo, ovo je sada oduševljenje. Prekrasno je sve, a vrijeme nam je poslužilo. Ja vam na sebi imam cabajku, imam zastor, imam rubaču, imam pocuknju, od nakita nosim kraljuže, dva veza dukata i dukata naušnica. I kako se sada razlikuje primjerice djevojka od udane žene? Na primjer, žene vam imaju na sebi na glavi poculicu. One vam znači u biti samo to. Razlike druge nema. Odjeća je svema jednaka. A po nakitu? Po nakitu smo isto jednaki. Znači žene također nose i kraljuže i dukate. Koja je šta mogla tada imati? Super su Vinkovačke jeseni. Jako lijepo za pogledati. Čuvanje nošnje, tradicije i svega što volimo u Slavoniji. Vaše dojmo. Slažem se sa gospođom. Pa ti si meni jako vesela. Da. Pa što su oni to tebi obukli? Nošnju. Jel da, a kakva je to nošnja? Ja ne znam. Otočka? Da. A ti si iz otoka? Da. A jesi ti Šokica? Da. Jesi? A šta ćeš mi ti reći? A ja sam iz Vinkovaca, ja ali sam isto Šokac, da. Tko može
može biti otočka kraljica? Otočke kraljice su bile najljepše djevojke. Išle su na drugi dan duhova po kućama gdje su ih častili i koja je kuća bila odabrana da počasti, to su isto bile bogate i posebne kuće koje su ugostile kraljice. Kraljica je uvijek imala u ruci sablju, a na glavi kapu koja je bila ukrašena sa koljama i dukatima, naravno, neizostavno. Hrvatski kulturni centar Bunjevačko kolo iz Subotice. Na sebi bunjevačku nošnju. Tako je. Tako je. Svile i ja nosim svilu na sebi, a on nosi svileni prsluk i karakteristične zvečke. Jeste li prvi puta ovdje? Nismo prvi puta ovdje. Ovo nam je, meni je lično druga godina, ali bunjevačko kolo već nastupa na vinkovačkim jesenima baš dugo. Dojmovi? Odlično je. Kao i uvijek. Da, naravno. Nakon što su ulicama prošli članovi kulturno-umjetničkih društava, krenule su svečano urešene konjske zaprege. Jeste krenuli u svatove? Gdje ste krenuli? Naravno, u svatove. Jaj, a di su snaše? Snaše su iza, idu za nama. Jel? A vi posebno sjeli u ovom? Normalno, mi posebno muški. U svatove se... Da, u svatove, kuvačice. I starog svata. Jesu bile dobre, su dobro skuvale svi. Jesu, jesu. Ajde. Gdje si drugo? Nakon što su ulicama Vinkovaca prošli čuvari tradicije, 60 kulturno-umjetničkih društava, zatim svečano ukrašene konjske zaprege, a nakon njih konjanici, njih 50, završen je svečani mimohod 56. Vinkovačkih jeseni. Iz Vinkovaca je, kao i svake godine, svih 56 godina odlaslana najljepša slika u svijet. Ona koja govori i pokazuje da ovdašnji čovjek čuva svoje i ponosi se njime. U nastavku dnevnika uobičajeno nedjeljom slijedi tjedni pregled najvažnijih zbivanja. Nakon tri desetljeća od Domovinskog rata na Trpinskoj cesti u Borovu naselju svečano je otkriveno spomen obilježje Vjera dijela domovina. U spomen na poginule hrvatske branitelje, pripadnike turbovoda, pustinskih štakora i žutih mrava. Svečano otkrivanje upriličeno je u zajedničkoj organizaciji Udruge hrvatskih ratnih vojnih invalida Domovinskog rata Omiš, grada Omiša i grada Vukovara. Spomen obilježje u novootvorenom parku otkrili su članovi obitelji poginulih hrvatskih branitelja. Tužna sam i ponosna na ovaj dan. Nije spomenik podignut tamo gdje su Njitrina i Storica ubijena na broju 33. Podignut je ovdje i hvala Omišanima što su se sjetili. Sve skupa u sve te tri ekipe nije bilo više od 60 ljudi. Turbovod je brojio 18 ljudi, 6 je poginulo, 12 je preživjelo. A žuti mrava je bilo nešto više od nas, ali ih je više i poginulo. I to su dvije ekipe koje su zapravo zaustavile one tenkove od 14.9. do 18.9. na Trpinskoj cesti. Ozbiljnije smo počeli djelovati kako su nas napadali. Prvo smo granatirali nas iz Trpinje, pa počeo je napad 26.8. tenkovski napad, tenkovsko-pješački i poslije 14.9. opći napad na Vukovar i potom smo djelovali skroz ozbiljno.
Baš kao u nekadašnjem životu Slavonije, u vrijeme vinkovačkih jeseni ožive priče sa sokaka. Slavonski sokak zauzima središnje mjesto u slavonskoj povijesti. Sokaci, odnosno seoske ulice, bile su mjesto glavnih događanja u slavonskim selima. A zahvaljujući sad već tradicionalnom slavonskom sokaku u okviru vinkovačkih jeseni, mjesta na kojemu se okupljaju proizvođači tradicijskih proizvoda i čijoj ponudi rijetko tko može odoljeti, priča je oživjela i ove godine. Od domaće rakije i meda preko zlatoveza, štrikanih reklji i šokačkih kapa do rukotvorina, kulena i drugih slavonskih specijaliteta. Slavonski sokak i ovoga je puta bio središte zbivanja najveće manifestacije tradicijske kulture. Volim ovaj posao i zato mogu raditi punih 19 godina, koliko je već prošlo od kad sam prvi puta bio na sajmu ovdje u Vinkovcima. Inače radimo već oko 15 godina, a jedno 10 godina baš smo onako full u tome, kako smo ušli u mirovinu i ono, ovo nam je hobi i dajmo sve od sebe što se tiče toga. Veliki jubilej, 70 godina kontinuiranog djelovanja i postojanja, obilježio je folklorni ansambl Lisinski iz Vinkovaca. I više nego dovoljan povod za veličanstven ugođaj i spektakl na glavnoj pozornici, kojega su povodom 70. rođendana upriličili članovi Lisinskog i njihovi gosti. Nakon nastupa kulturno-umjetničkih društava, brojni posjetitelji i gosti mogli su uživati u prizorima kakvi se rijetko viđaju u današnjem svijetu. Više od 100 tamburaša, predvođeni umjetničkim voditeljem i dirigentom Damirom Butkovićem, zasviralo je nekoliko tradicionalnih pjesama koje su izvodili poznati solisti. Kroz Lisinski je prema nekim procjenama u posljednjih 70 godina prošlo nekoliko tisuća ljudi. Za ansambl ih vežu samo lijepe uspomene, nemali broj njih bio je u publici slavljeničkog koncerta. Podijeljena su pojedinačna priznanja za aktivno članstvo u ansamblu. Za 10 godina članstva nagradu je dobila Josipa Marošević kao i Matija Bajtal, dok je za 40 godina članstva nagradu dobio Mihael Kelemen. Gotovo cijeli svoj životni vijek u vinkovačkom folklornom ansamblu proveo je Daniel Šota, koji je dobio nagradu za 50 godina aktivnog članstva. Ovo je jedna kruna karijere, dakle, mojih 50 godina mog rada u Lisinskom, a moj ansambl ima 70 godina i sve ovo ovako prekrasno veče uz ovako lijepu publiku. Ovo veče je prekrasno i u moje goste koji su došli na proslavi s nama zajednički. Županijska smotra folklora jedna je od temeljnih priredbi vinkovačkih jeseni. U jeku pandemije prošle godine folklorne večeri su održane na način da su društva svojim mjestima snimala nastupe koji su emitirani na vinkovačkoj televiziji. Ove godine smotra je vraćena tradicionalnom načinu izvedbe. Više od 40 kudova nastupilo je uživo pred publikom, ali i pred stručnim povjerenstvom koje je i ove godine izabralo najbolje sudionike. Prvo mjesto osvojio je kud Tomislav iz Županje, kud Filipovčić drugo mjesto, a Mijat Stojanović Babina Greda treće mjesto. Mnogi su u prigodi ovogodišnjih vinkovačkih jeseni uredili svoje okućnice, izloge poslovnih prostora i prostore raznih ustanova. Među njima i dječji vrtić Vinkovci, područni objekt Lenije. Osim što su zajedno s odgojiteljicama okitili svoje sobe, djeca su dočekala povjerenstvo akcije Volim Vinkovce obučena u narodnu nošnju uz pjesmu i ples. I sve dakako uz ovogodišnji moto vinkovačkih jeseni ide Dika kapu na Jerio. U bogatom programu manifestacije ove godine na Slavonskom sokaku po prvi puta upriličeno kuhanje čobanca u organizaciji lovačkih društava Vukovarsko-srijemske županije, čiji su članovi svakoga dana kuhali čobanac i besplatno ga dijelili posjetiteljima. Tijekom tih dana prosudbena komisija ocjenjivala je najbolje čobance, a na velikom finalu prve vinkovačke čobanijade u sklopu 56. vinkovačkih jeseni dodijeljene su nagrade najboljima. Najbolji čobanac na Slavonskom sokaku skuhala je lovačka udruga Jastreb iz Babine Grede. Tajne ne mogu otkriti. U svakom slučaju bitno je i meso, bitan je i luk, bitna je i paprika, a isto tako i voda. A tajne ne mogu otkriti. Znači svaku večer podijelili smo negdje između 550 do 600 porcija. Znači u ovih 6 dana po nekakoj našim procjenama oko 3500 porcija. Do sad smo često imali prigodu prilikom dana općine ili dana gradova ili sličnih manifestacija to viđati u okruženju, ali evo u Vinkovcima prvi puta i pun pogodak.
prekrasna atmosfera, lijepo druženje, angažirani lovci, lovci koji su inače kod nas u društvu spremni za pomoć zajednici, za pomoć svima. Svih ovih godina, gotovo pola stoljeća, prihvaćali smo sve naše ljude iz svih hrvatskih krajeva i dijaspore. Dolazili su ovdje da gradimo Vinkovce i stvaramo ih prijestolnicom tradicijske kulture, rekao je otvarajući 56. Vinkovačke jeseni gradonačelnik Ivan Bosančić. Poželio je svima dobrodošlicu u grad, kako je istaknuo, ponosnih ljudi i široka srca. Iako je pozvao sve da velikim pljeskom rastjeraju kišu kako bi se održala svečanost otvorenja, u kojemu je sudjelovalo oko 300 izvođača, kiša je prekinula scenski program koji je ove godine tematski posvećen Šokačkoj kapi. Gledatelji su vidjeli dio programa nazvanog po stihu iz Svatovca i dedika kapu na Jerio, čiji scenarij i režiju drugu godinu za redom potpisuje Marko Sabljaković. Vidjet ćemo život građanstva Vinkovačkog i puka Šokačkog početkom 20. godina 20. stoljeća, kada je upravo ovim korzom na kojem sada stojimo i ovim gradskim parkom bujao život. Vinkovčani, vas ovdje budimo još jedno dobri domaćini, uživamo u 56. Vinkovačkim mjesecima i time ih otvaram, te nadam se da ćemo jednim velikim pljeskom otjerati ovu kišu. Dvodnevnim programom u Vukovaru je obilježena 30. obljetnica bitke za Vukovar. Organizaciju obljetnice potpisalo je Ministarstvo hrvatskih branitelja, Ministarstvo obrane i Ministarstvo unutarnjih poslova uz potporu Vukovarsko-srijemske županije i grada Vukovara. Dvodnevnim događajem sudionici su se prisjetili najveće i najkrvavije bitke u Domovinskom ratu, od koje je prošlo 30 godina, no koja je utkana u temelje Hrvatske države. Borili smo se za slobodnu, neovisnu, cjelovitu hrvatsku državu, demokratsko i prosperitetno društvo u kojem će hrvatski narod sretno i dostojanstveno živjeti. Za Hrvatsku kao majku svoje djece. Da, za jedan grad koji je bio sravnjen sa zemljom, za tisuće ljudi koji su ovdje ubijeni, nitko, ponavljam, nitko nije pravosudno odgovarao. Ako zanemarimo presude Međunarodnog tribunala u Hagu i presude za zločine na Ovčari, nitko za jedan grad koji je sravnjen sa zemljom nije odgovarao i to je velika sramota i ove vlade i svih prijašnjih vlada. Bitka za Vukovar je zasigurno najveća bitka u hrvatskoj vojnoj povijesti, bitka koja je osigurala snagu hrvatskog naroda da osigura svoju slobodu, da stekne svoju samostalnost, svoju neovisnost. Toliko u ovome izdanju Dnevnika. Poštovani gledatelji, hvala što ste i večeras bili s nama. Ostanite i dalje uz naš program. Doviđenja.